U Dubrovniku se održava 14. ljetni tečaj o moždanom udaru. Od njega u našoj zemlji i ostalim tranzicijskim zemljama u prosjeku umire najveći broj ljudi. U zapadnim zemljama, uključujući SAD, smrtnost od moždanog udara na visokom je 3. mjestu. Posebno zabrinjava podatak da čak 25% pacijenata koji su pretrpjeli moždani udar umire u prvih mjesec dana. Uzrok tolikoj smrtnosti u Hrvatskoj usko je vezan uz svakodnevni život, gdje za razliku od zapadnih zemalja ima više neriješenih situacija koje izazivaju stres. Drugi, još važniji razlog je neprimjereno organizirana prevencija. Prevencija znači rano otkrivanje takozvanih faktora rizika. To su stanja koja tijekom života postepeno dovode do promjena na krvnim žilama i u nekom trenutku se može desiti da se ta krvna žila kompletno začepi ili prsne i jedno i drugo je onda zapravo uzrok nastanka moždanog udara. Faktori rizika su povišen krvni tlak, dijabetes, različiti oblici srčanih poremećaja i razgradnje masnih tvari, te alkohol, pušenje i stres. Stoga je kod prevencije osobito važno rano otkrivanje i liječenje faktora rizika. Liječnici preporučaju što više kretanja, prestanak pušenja i zdravu prehranu koja uključuje ribu barem 2 puta na tjedan i čašu crnog vina uz ručak. Kad se uz jelo popije čaša crnog vina, ona je pokazalo se u istraživanjima, ona je protektivna, znači zaštitna, jer postoje neki polifenoli i određene kemijske tvari u crnom vinu koje razgrađuju masnoće i dovode do elastičnosti stijenki krvnih žila. Dobra vijest je što se uskoro u Hrvatskoj očekuje registriranje tkivnog plazminogena, preparata koji, uzme li se unutar 3 sata od moždanog udara, dovodi do očepljenja krvnih žila. Za neurologiju Kliničke bolnice Sestre Milosrdnice u Dubrovniku se održava 15. međunarodni poslijediplomski tečaj o zdravom načinu življenja i prevenciji moždanog udara. Više od 50 vrhunskih stručnjaka razmjenjuje iskustva o prevenciji, dijagnostici, liječenju i rehabilitaciji nakon moždanog udara. Glavne teme tečaja obuhvaćaju široko područje cerebrovaskularnih bolesti te pružaju najsuvremenije smjernice u zbrinjavanju neuroloških bolesnika, edukaciju liječnika neurologa i svih ostalih s najnovijim spoznajama iz područja bolesti i poremećaja moždanog krvotoka u proteklih 15 godina, čak i u vrijeme Domovinskog rata, uspješno su obavili sudionici iz gotovo svih zemalja Europe i Sjedinjenih Američkih Država. Ona je naša primarna ideja da to bude jedno mjesto gdje će ljudi učiti jedni od drugih i da će u stvari onda prenositi u svoje sredine ono što ovdje nauče i gdje se jedna strategija napravi vezana na moždani udar. To smo, ja mislim, uspjeli. Iz 15-godišnjeg kontinuiteta Dubrovačkog skupa proizašle su i brojne, u praksi već potvrđene znanstvene radnje vodećih stručnjaka iz Austrije, Njemačke, Češke, Mađarske, Slovenije, Izraela, Sjedinjenih Američkih Država i naše zemlje o novim mogućnostima prevencije, dijagnostike